prisvajanje predmeta. Važno je da u obzir uzmemo neke činjenice koje bi ronioce trebale obeshrabriti u namjeri da odnose stvari sa potopljenih brodova. Prvi razlog je da sebe dovodimo u opasnost samom takvom aktivnošću i zato što zaboravljamo na svoje limite pod vodom. Što je još važnije, trebate poznavati specifične tehnike pretrage i spašavanja. Drugi razlog je etičke prirode. Ako nešto prisvojimo, tim činom zauvijek onemogućujemo drugim roniocima da proučavaju taj predmet tamo gdje je pronađen. Treći razlog je zakonski. To područje je obrađeno u najvažnijim međunarodnim zakonima. U nekim je državama onaj koji nešto pronađe u moru ujedno i vlasnik, u drugim državama to nije slučaj. Prije takve aktivnosti dobro istražite i uvjerite se da zakoni ne zabranjuju bilo kakvo prisvajanje. Važno je zapamtiti da vlasništvo nad potopljenim brodom, pored vlasnika prije havarije, mogu imati i osiguravajuća društva, kompanije za spašavanje na moru i slično. Po međunarodnoj konvenciji potopljeni vojni brodovi ostaju u vlasništvu države pod čijom su zastavom plovili. Zatim su tu još i lokalni propisi koji mogu biti valjani iako su u suprotnosti sa međunarodnim pravom. I na kraju, zakoni štite umjetnine, povijesne i kulturne objekte te zaštićuju cjelovitost potopljenoga broda kao povijesne ostavštine.